Zdravo svima! Kako se osjećate prema vjevericama? Meni nikada nije dosadno gledati ih. Kako trče okolo trkajući se, skačući sa drveta na drvo, mašući repovima i tresući grane, ali nikada mi nisu dali da ih izbliza pogledam. Bježe odmah čim me primijete. Zato je priča koju ću vam danas ispričati tako nevjerovatna. Vjeverica je molila čovjeka u parku da pomogne njenoj bebi koja je bila u nevolji. Na prvi pogled ova priča može izgledati izmišljena, ali dozvolite mi da vas uvjerim da nije. Ja bih imao problema da povjerim u to da nisam vidio fotodokaz scene. Mikael, glavni lik ove priče, je uspio da napravi nekoliko slika sa svojim telefonom. U početku, čovjek nije mogao da shvati zašto je vjeverica bila toliko uporna, trčala u krug oko njega. Pomislio je da je možda gladna i da traži hranu ili je jednostavno htjela provjeriti novu osobu, ali nakon nekog vremena postalo je očito da je vjeverica tražila pomoć. Hajde da se vratimo na početak. Čovjek je šetao parkom blizu svoje kuće kada je iznenada vidio vjevericu koja je skočila sa drveta i potrčala prema njemu. Tipu se to učinilo čudnim jer je znao da su ove životinje vrlo oprezno u blizini ljudi i izbjegavaju bilo kakav blizak kontakt. Mikael se spremao da nastavi hodati, ali vjeverica je djelovala tako uznemireno da je odlučio usporiti i shvatiti šta se događa. Izgledalo je kao da je htjela nešto da mu kaže, ali nije mogla pronaći način da to učini. Čovjek je ostao na jednom mjestu i čekao kako bi mogao vidjeti šta će mala životinja učiniti. Konačno, vjeverica je skupila dovoljno hrabrosti i skočila pravo pred Mikajlove noge, a zatim je brzo krenula prema ogromnom hrastu u blizini. Čovjekova radoznalost ga je nadvladala i on je krenuo za vjevericom. Ispostavilo se da je mala vjeverica ležala ispod drveta. Njezina noga je bila ozlijeđena i nije mogla da se pomakne. Siva mačka se skrivala u grmlju i gledala je. I tada je Mikael sve shvatio. Mora da je napala bebu vjevericu i povrijedila joj nogu. Majka je uspjela da se izbori sa prvim napadom, ali sada joj je bila potrebna pomoć. Mačka nije išla nikuda i samo je čekala pravi trenutak da je ponovo napadne. Vjeverica je znala da nije mogla da se izbori sa mačkom, pa je otišla i našla pomoć. Nevjerovatno je kako će životinje učiniti sve da spasu svoje mlade, čak i najneočekivanije stvari. Vjeverica je izgledala kao izuzetno pametna životinja koja jednostavno nije mogla da priča, ali ona je jasno shvatila sve. Mikael je uplašio mačku i pozvao spasioce životinja koji su odmah došli. Pregledali su mladunče vjeverice i odveli obje vjeverice u drugi sigurniji dio parka. Čovjek je bio veoma sretan što je bio dio spasilačkog tima za malu porodicu. Sada svaki put kada Mikael prošeta parkom, gleda u vjeverice i pomisli da bi jedna od njih mogla biti mala vjeverica koju je jednom spasio od mačke. Još jedna neobična priča koja uključuje ove male krznene životinje dogodila se u Njemačkoj. Čovjek se požalio policiji da ga proganja vjeverica. Nije mogao da shvati što bi vjeverica mogla da poželi od njega. Stanovnik Karlsruhea je zatražio pomoć jer ga je životinja nastavila pratiti, a on nije znao šta treba da uradi u vezi s tim. Policija je došla u kuću čovjeka i pronašla vjevericu. Međutim, kada su stigli tamo, vjeverica je već spavala. Ispostavilo se da je još uvijek mlada i činilo se da je izgubila majku. Prema vještacima, izgubljena vjeverica je pokušala pronaći zamjensku majku i tako se može vezati za čovjeka. Policajac se bebu vjeverice odveo u centar za spašavanje životinja gdje su mu dali ime Karl Friedrich. Policijska uprava Karlsruhea objavila je to na svojoj Facebook stranici. Životinje imaju još uvijek mnogo načina da nas iznenade. Ne samo da ih je zabavno gledati, već nas mogu naučiti i koju lekciju. Ako vam se svidjela ova priča, kliknite na like i prijavite se na naš kanal. Također, možete podijeliti video sa prijateljima. Bye!